Dobro večer i dobrodošli na još jednu srijedu u muzeju. Evo danas vas moram opet pozdraviti u ime našeg ravnatelja koji je na bolovanju i želim vam da se i dalje družimo svake srijede u muzeju. Ono što mogu najaviti da je danas ispod tiskarske preše izašao novi broj muzealca sa događanjima u ožujku. Prije svega, znači, nastavljamo sa našim stalnim srijedama, pa bi vam željela ukratko reći koje su to srijede. U 6. je jedno zanimljivo predavanje koje se nadam da će pobuditi interes koji je ovo večerašnje, a ono nosi naslov Stari grad ili kulisa ili povijesna baština. Znači, na tragu onoga što se ovih dana događa, organiziramo okrugli stol, odnosno razgovor na temu što nam Stari grad predstavlja. Gosti večeri tada su dogradonačelnica Sandra Malenica, najavljena je ispred našeg konzervatorskog odjela u Varaždinu Ivana, zatim je ispred turističke zajednice Jelena Tot i u ime našeg muzeja je gospođa Ljerka Šimunić. Nadam se da će moderator biti naš ravnatelj gospodin Ivan Mesek. Ona srijeda 12. odnosno 13. Nalazimo se na izložbi u Palači Sermaš i uz pomoć kustosice koja je pripremila izložbu Jelene Rančić razgledat ćemo izložbu posvećenu 190. godišnjici glazbene škole. Srijeda 20. je zajednički projekt Gradskog muzeja, odnosno Galerije starih i novih majstora i Galerije Darka Sačića, kojom ugošćujemo Stjepana Gračana, poznatog profesora koji se bavi kiparstvom, tako da će biti otvorena izložba prvo u Palači Sermaš, a onda i u Galeriji Zlatni Angel. I zadnja srijeda je posvećena opet onom tradiciji kojom nastavljamo, a to je srijeda sa društvom povjesničara. Tema je oslobođenje Međimurja, koja je nedavno otvorena u Muzeju Međimurja u Čakovcu, prekrasna izložba, a temom će nas upoznati autorica izložbe, to je moja kolegica iz Muzeja Međimurja, Ana Šestak. Tako da, evo, to je naš program za ožujak. Za veljaču, razmišljam o ožujku, pardon. Ono što moram još reći, na kraju muzealca je nešto čime nastavljamo, a to je neformalna udruga koja djeluje uz muzej, a to su prijatelji muzeja, tako da vas pozivam, oni koji niste ispunili pristupnicu ili koji želite ispuniti, da nam se pridružite u okviru ove udruge koja djeluje pri muzeju i dalje. To je što se tiče događanja srijedom u muzeju. Ono što bih željela još istaknuti prije nego krenemo na ovo večerašnje događanje je da smo pripremajući i razmišljajući kako obilježiti ova događanja kojima smo svjedoci, odnosno koji se od 27. siječnja provode i na neki način predstavljaju sjećanje na žrtve holokausta. Profesorica Pokorni je došla kod mene još davno kad je došla s idejom da predloži gospođu Evu Akerman za nagradu grada. Meni je iznimna čast što je večeras s nama sin gospođe Eve Akerman i želim ga pozdraviti u vaše ime. Eto, razmišljajući o tome kako najbolje predstaviti članove obitelji Krajanski, mi smo se dogovorile da ja velim nekoliko uvodnih riječi o događanjima vezanim u vrijeme kad je obitelj Krajanski djelovala u Varaždinu, a ona će nas upoznati više sa članovima obitelji i na taj način
približiti njihove životopise. Ono što moram istaknuti, to je da u svom tom promišljanju i razmišljanju važno je istaknuti tu ulogu u istraživanju židovske zajednice naše kolegice koja je evo prerano preminula i koja je u biti nas sve upoznala sa osobnošću gospođe Eve Ackerman, a to je moja kolegica i suradnica dugogodišnja Magdalena Lončarić. I mislim da je ona utrla put istraživanju povijesti židovske zajednice u našem gradu i nadam se da ćemo mi uspjeti, njeni nasljednici, i nastaviti njeno djelo. Zanimljivo je, evo, mislim da smo svjedoci i pročitali svi u tisku nedavne riječi naše dogradonačelnice Sandre Malenice koja je kod održavanja okruglog stola o obnovi Varaždinske sinagoge istaknula to da će se valjda ove godine pokrenuti nastavak radova, a ono na koji način smo mi direktno u muzeju vezani je priprema jedne izložbe koja bi na taj način trebala i predstaviti i zaokružiti temu Židovi i Varaždin. Evo, to je moj uvodnik, samo da se sad vratim na temu. Znači, govoriti o razdoblju kraja 19. stoljeća u vrijeme kad prvi, rekli bismo, član obitelji Krajanski dolazi u Varaždin, to su 80. godine, treba istaknuti da je to vrijeme kad u Varaždinu buja politički život. Pristalice, građani se okupljaju oko svojih glasila, što će se iznimno pokazati živo u vrijeme samog početka 20. stoljeća, kad se dio pristalica Starčevićeve stranke prava okuplja oko hrvatskih pravica, a dio pristaša Hrvatsko-srpske koalicije okuplja se oko Magdićevih naših pravica. Gledajući njihovo političko sukobljavanje i na neki način, rekli bismo, kritiku političkog rada, vidimo da članove židovske organizacije nalazimo, židovske općine, i kod jednih i kod drugih. Kod nekih će to, kao što je primjer kod Saksa, prerasti po meni u neku opterećenost, jer on će se, Ljudevit Saks, koji je bio urednik i vlasnik Hrvatskih pravica, otići će u Mađarsku i kasnije će u vrijeme Prvog svjetskog rata odreći se svog židovskog porijekla i definitivno biti jedan od velikih pristalica ustaškog režima u našim krajevima. Isto tako, kad gledamo, i druga osoba koja je aktivno sudjelovala i čija obitelj ima dugogodišnju povijest u našem gradu je obitelj Gregl. Oni su imali trgovine različite, a jedan od članova te obitelji, kako gospodin Milan Blas, inženjer, u svojoj izreci veli, trgovac gumbima, na taj način će se osjećati ne pripadnik židovskog naroda, jer on će isto tako kao osoba se odreći svog židovskog porijekla i svoje majke u vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Znači, to su sve neki, rekli bismo, u biti izrodi u samoj židovskoj organizaciji, koji su u tim svojim političkim stremljenjima prelazili granice ne samo našeg grada, nego i šire. A s druge strane, kad gledamo i želimo se prisjetiti onog po čemu se židovska zajednica bilježi kod nas, to je od sinagoge, koja još uvijek, radovi su u tijeku, ali je u velikoj mjeri doprinijela razvoju grada. Isto tako, kad pogledamo židovsko groblje, mislim da je samo zahvaljujući
profesorici Magdaleni Lončarić od 2005. godine to zaštićeno kulturno dobro. Da se to nije dogodilo, definitivno mislim da bi danas to bila jedna ruina na koju bi nailazili kad izlazimo iz grada. Obitelji koje su obilježile život u gradu, recimo Stjepan Leitner. Znate i sami da je njegova obitelj bila vlasnik velike trgovine željezom, ali on je bio i jedan od dioničara u tekstilnoj industriji d.d. Varaždin. Znači, zanimljivo mi je bilo kad sam pripremala izložbu opće primijetiti te podatke i doći do njih i na koji način je u biti sama ta tekstilna industrija koja je predstavljala veliki kapital u vrijeme kad je proglašena nezavisna država Hrvatska u biti podržavljena, imenovani su upravitelji i koji su u biti ne jedan, nego pred sam kraj rata je bilo 7 upravitelja u toj tekstilnoj industriji. Da bi to završilo pričom o konfiskaciji same tvornice i podržavljanju u vrijeme socijalizma. Kulturni život, humanitarni rad, to je sve ono što su i članovi židovske zajednice u Varaždinu u velikoj mjeri doprinijeli. No da ja ne bi duljila, u ovom kulturnom dijelu najavljujem našu večerašnju gošću, a to je gospođa Štefica Pokorni, koja je profesorica na Gospodarskoj školi, koja je sa sobom dovela jednu mladu ekipu kao pojačanje, a o njima više iz njenih riječi. Hvala. Dobro večer prije svega. Sve vas lijepo pozdravljam, osobito gospodina Ackermana. Biti nastavnik je prekrasan poziv. To je prilika da mladima danas pomognemo u kreiranju njihovog identiteta. Da budu sretne osobe, ponosne na svoja djela i na sebe. Smatram da oni trebaju biti graditelji civilizacije mira, a ne civilizacije nasilja. Duboko ganuta tragedijom židovskog naroda, smatrala sam u odgovornosti svojeg učiteljskog poziva, zajedno sa svojim kolegicama profesoricama, predvođene svojom ravnateljicom, gospođom Katicom Kalođera-Novak, kako je mlade potrebno dodatno educirati o holokaustu. Nakon nekoliko provedenih projekata općenito o holokaustu, predrasudama i rasizmu, željeli smo proučavati i povijest lokalne židovske zajednice. Osobito smo dragocjenim smatrali iskustvo osobe koja je preživjela holokaust. Gospođa Eva Ackerman pružila nam je ruku povjerenja i na tome smo joj iznimno zahvalni. Također iskazujemo žaljenje zbog patnje koje je proživjela. U današnje vrijeme više ne trebamo toliko brinuti o svojoj cjelovitosti, tjelesnoj sigurnosti i slobodi, jer nam je ona omogućena, ali svakako smatram da se trebamo brinuti i zalagati za opće ljudske vrijednosti. Upravo smo na taj način na tragu civilizacije mira. Prikaz o gubitku članova izrazito ugledne obitelji jedan je od mnogih dokaza do kud čovječanstvo može potonuti. Upravo rečenica gospođe Eve Ackerman trebaju o tome govoriti preživjeli, jer u povijesti često drukčije piše, a mlađe generacije moraju naučiti što je fašizam i što je ostavio iza sebe. Bila je također jedna od motivacijskih rečenica da smo se i dalje uputili u istraživanje. Edukacija Šafran, odnosno projekat Šafran, prikazuje zapravo i konkretan tijek
edukacije naših učenika u dvorištu Gospodarske škole Varaždin, koja je po mnogo čemu prva i ponosna na mnoge svoje projekte i natjecanja, pa isto tako i na taj projekat. Upravo Žuti šafrani, koje osigurava Irska zaklada za edukaciju o holokaustu u suradnji sa Ministarstvom obrazovanja i sporta i Agencije za odgoj i obrazovanje, simbolizira žute zvijezde, Davidove zvijezde, kojima je započet proces ponižavanja židovske zajednice. Upravo žuti šafrani koje djeca i mladi u osnovnim i srednjim školama sade simboliziraju upravo djecu i mlade koji su preminuli tijekom holokausta. No, prije nego što krenemo dalje, ja bih zamolila našu mladu djevojku, Janu Kelemen, koja će nam izvesti jednu prekrasnu skladbu na flauti, što znači da sam ovu večer željela oplemeniti i sa glazbenim točkama, budući da su svi članovi obitelji Krajanski bili i glazbenici. Izvoli, Jana. Zahvaljujem Jani Kelemen. Gospodin Benjamin Kreuterblüt dolazi u Varaždin 1883. Rođen je u Tarnopolu u Ukrajini 1853. godine. 1883. godine, iste godine kada i dolazi u Varaždin, kupuje ljekarnu vlasnika Lelisa pod nazivom Zlatnom Angelu. Interesantno je prezime njegovo, Kreuterblüt, koje zapravo u prvom dijelu označava, dakle s njemačkog jezika prevedeno na hrvatski, ljekovito bilje. Pretpostavljam dakle da se ta obitelj duži niz godina bavila ljekovitim pripravcima i lijekovima, dakle da je imala dugu tradiciju, što je bilo i karakteristično za ljekarništvo toga vremena. Gospodin Benjamin Kreuterblüt bio je aktivni član židovske bogoštovne općine, bio je član općinskog odbora, bio je član bogoštovnog vijeća. Svoju ljekarnu Zlatnom Angelu on vodi do 1920. godine, kada ju predaje svojem sinu Arturu. Upravo ova zgrada zapravo je zgrada koja datira iz tog razdoblja kada je živio gospodin Benjamin i njegova obitelj i nije gotovo nimalo promijenila izgled. Danas je to ulica Gundulićeva na broju 9. Supruga gospodina Benjamina zvala se Ida, rođena Pincover. Rođena je 1864. godine, a umire prirodnom smrću 1935. godine i pokopana je na Varaždinskom židovskom groblju. Ovo su ulazna vrata ljekarne Zlatnom Angelu koja se nalaze u Gradskom muzeju u našem gradu, a sa desne strane prikazani su ljekarnički recepti i računi za plaćene lijekove izdane te iste godine kada gospodin Benjamin kupuje tu ljekarnu. U izlogu ljekarne nalazila su se dva prekrasna zlatna anđela visine otprilike 70 cm koja su krasila dakle sam ulazak u ljekarnu. Gospodin Benjamin zajedno sa svojim suprugom ovdje u Varaždinu dobiva sina Artura 1884. godine i sina Ernesta 1885. godine. 12. srpnja 1941. godine gospodin Benjamin u dobi od 88 godina nije bio odveden u logore kao što je bila odvedena većina Židova toga dana. Ali je odveden nešto kasnije, kao i majka njegove snahe, gospođa Irena Meller. Pretpostavljamo da je to bilo u prosincu 1941. ili u listopadu 1942. godine. Dakle, gospodin Benjamin bio je odveden u zatvor u dobi, pretpostavljamo, 89 godina. Odveden je u logor, zapravo u zatvor u Zagrebu u Savskoj ulici i tamo je proveo nekoliko dana.
Dogodilo se jedno doista čudo, jer ga je jedan ustaški stražar pustio na ulicu. Očito da mu se smilovao zbog njegove dobi, vjerojatno zbog njegovog izmučenog izgleda, ne znamo što, ali uglavnom sasvim sigurno nije prošlo jednostavno, nego vrlo vjerojatno nekakvo natezanje, naguravanje, možda sasvim sigurno i ponižavanje. I taj izlazak iz zatvora promatrao je jedan gospodin, slučajni prolaznik, koji je radio u željeznici u Zagrebu. I on mu je prišao. Vidio je gospodin starije dobi, poveo ga k sebi kući i pružio mu je utočište. Pomogao mu je, dakle, da dođe k sebi, okupao ga je, nahranio ga je i za nekoliko dana, kada je saznao gdje gospodin Benjamin stanuje, platio mu je autobusnu kartu i gospodin vozač autobusa, koji je bio zamoljen od gospodina iz Zagreba, slučajnog prolaznika, doveo ga je kući. Budući da se o gospodinu Benjaminu brinula domaćica, jer je 1935. godine njegova supruga umrla, gospodin Benjamin, dakle, bio je udovac, prije svoje smrti je zamolio da ukoliko se netko vrati iz rata, da svakako treba otići u Zagreb, da se zahvali dotičnom gospodinu kojega je spasio. I to se doista dogodilo. Njegova unuka, jedina preživjela, gospođa Eva Ackerman, vrativši se odmah nakon oslobođenja, to je učinila. Pritom je poklonila dotičnom gospodinu jednu osobnu dragocjenost gospodina Benjamina. Gospodin Benjamin umire 1943. godine i pokopan je na Varaždinskom groblju židovskom. Gospodin Artur Krajanski, gospodin Artur Kreuterbrod Krajanski, rođen je 1884. godine u Varaždinu. On je krenuo očevim stopama. Završio je farmaceutski studij u Beču i doktorirao je kemiju u Budimpešti. Svoje prezime je najvjerojatnije kroatizirao nakon ispita zrelosti. Ljekarnu je počeo 1920. godine voditi, naslijedivši od svojeg oca u Dučanskoj ulici na broju 9. 1919. godine sklopio je brak sa gospođom Jelisavom, rođenom Meler. 1920. godine gospodin Artur dobiva sina Franju, a 1922. godine kćer Evu. Gospodin Artur trebao je predavati kolegij povijest farmacije na Farmaceutskom fakultetu u Zagrebu, međutim zbog takozvanih rasnih zakona u zadnjem izbornom krugu bio je izbačen. Gospodin Artur je najveći dio svojega dana provodio u ljekarni koja je gledala ravno prema ulici, kao što smo vidjeli, i tu je obavljao razgovore s mušterijama, sa klijentima, savjetovao ih, izdavao lijekove, a kada nije bilo potrebitih pacijenata, pripremao je farmaceutske pripravke i ono što je važno naglasiti, da je u ophođenju sa bolesnim pacijentima i građanima bio osobito savjestan. Bavio se poviješću farmacije, napisao je i objavio više stručnih članaka i rasprava iz područja farmacije. Prijateljima je često posuđivao instrumentarije u studijske svrhe. Kad nije bio u ljekarni, bio je u svojoj biblioteci i proučavao je stare i nove farmaceutske knjige. Također je osobito lijepo bilo gospođi Evi kada je njoj i njezinom bratu Franji pokazivao stari herbari iz 17. stoljeća sa popisom svih ljekovitih biljaka. U Gradskom muzeju sa profesorom Filićem uredio je jednu prostoriju koju su prozvali Stara apoteka i ta je stara apoteka opremljena sa svim predmetima koje su se koristile u ljekarnama prije nekoliko stoljeća. Gospodin Artur je osobito volio glazbu
Bio je izrazito muzikalan i izvrstan violončelist. Glazbi ga je poučavao gospodin Josip Rosenberg, a kasnije njegov sin Vjekoslav Rosenberg Ružić. Bio je član muzealnog društva, Varaždinskog gimnazijskog odbora. Bio je član općinskog odbora i Bogoštovnog vijeća Varaždinske židovske zajednice. Bio je član inicijativne mjesne cionističke organizacije i bio je dopisni član 4. Međunarodnog kongresa ljekarnika. Podupirao je sva kulturna i humanitarna događanja, a mnoge je i sam inicirao. Budući da je puno putovao, puno je čitao, slušao radio, bio je doista izvrstan intelektualac, znao je što se događa Židovima u Europi u to vrijeme. Često je govorio da on živ neće dočekati naciste. I nažalost to se i dogodilo. 6. travnja 1941. godine gospodin Artur počinio je samoubojstvo. Nažalost, proučavanjem literature o židovskoj zajednici, on nije bio tih dana jedini koji je to učinio. Pokopan je u predvečerje u pratnji svoje obitelji na Varaždinskom židovskom groblju. Ovdje smo interesantnim smatrali za pokazati prijepis prezimena, pa potom njegovo kroatizirano prezime. Neke dokumente iz Državnog arhiva koji prikazuju uredno poslovanje ljekarne Artura Krajanskog, predmete iz ljekarne koji datiraju iz razdoblja gospodina Benjamina, ljekarnički ormar s predmetima kako su se koristili u ljekarnama prošlih stoljeća, kutijice u koje su se spremali ljekarnički pripravci, kremice za već potrebne bolesti. Knjižice koje se nalaze u gradskoj knjižnici našoj, a prikazuju stručne rasprave gospodina Artura. Gospodin Ernest Josip Krajanski, gospodin Kreuterblut, rođen je 1885. godine kao sin Benjamina i Ide, brat Arturov. U Varaždinu je završio osnovnu školu i gimnaziju. Od malena se isticao glazbenom nadarenošću i isto kao i starijeg brata, glazbi ga je poučavao Josip Rosenberg, a potom Vjekoslav Rosenberg Ružić. On je bio izvrstan violinist i želio je studirati violinu, međutim njegov ga je otac od toga odgovorio i studirao je pravo. Studirao je pravo u Zagrebu i Beču, a u Zagrebu je promoviran u čast doktora prava 1911. godine. U Varaždinu u Patačićevoj ulici broj 4 imao je svoju odvjetničku radnju i bio je izvrstan pravnik. Ujedno je bio jako poznati govornik. Bio je čovjek koji je izrazito volio glazbu, tako da je i završio studij violine, a istovremeno je studirao i kompoziciju. Bio je vrstan pjevač, prevoditelj pjevačkih tekstova, proučavao je i harmonizaciju pučkih popjevki i objavljivao tekstove iz glazbenog života Varaždina. Pisao je stručne članke i rasprave u časopisu Sveta Cecilija. Bio je uspješni dirigent i osnovao je zbor Tomislav, mješoviti pjevački zbor Tomislav, kojeg je on i vodio. Ovo su harmonizacije pučkih popjevki koje sam pronašla zajedno sa učenicima i mješoviti zbor koji on predvodio, bio je renomirani zbor toga vremena, putovali su po mnogim gradovima tadašnje Jugoslavije pa i nekim mjestima Europe. Da je bio osobiti intelektualac svjedoči ovaj broj knjiga koje je posjedovao. Dakle,
Posjedovao je 790 knjiga, od toga 150 knjiga na njemačkom jeziku stručne literature, 140 knjiga na njemačkom jeziku muzička djela, 280 partitura, 220 knjiga i časopisa na hrvatskom jeziku. Nažalost, on je bio uhićen 12. srpnja 1941. godine, kao i većina varaždinskih Židova. Umire tragično u logoru Stara Gradiška u studenom mjesecu 1941. Gospođa Jelisava Krajanski. Gospođa Jelisava Krajanski, ova prekrasna otmjena gospođa, rođena je 1891. godine u Šopronu u Mađarskoj. Tamo je završila osnovnu školu i gimnaziju i srednju glazbenu školu. Budući da je i ona bila izrazito nadarena za glazbu, 1910. godine započinje studij klavira u Beču, kojega i uspješno završava. 1914. godine upisuje se u majstorski razred klavira Bečkog konzervatorija, ali ga nažalost mora prekinuti zbog rata i završava ga 1919. godine. U periodu od 1914. godine do 1918. godine gospođa Jelisava održava velik broj dobrotvornih koncerata. Pa tako pretpostavljam da se ona na jednom od inih koncerata očito zaljubila, dogodila se ljubav između gospodina Artura i Jelisave i gospođa Jelisava 1919. godine sklapa brak sa gospodinom Arturom, seli u Varaždin i doprema svoj klavir Bösendorfer. Bila je jako poznata pijanistica svojega vremena, nastupala je na brojnim priredbama, sudjelovala je u osnivanju glazbene škole u Varaždinu 1935. godine, na kojoj je bila i nastavnica. Osobito je voljela izvoditi partiture, odnosno skladbe Brahmsa i Schumana. No, dobivši djecu 1920. i 1922. godine, odlučila se više posvetiti obitelji i klavir podučava privatno. Gospođa Eva Ackerman izjavila je kako je u njezinoj kući uvijek bilo puno dječurlije. Pa prije svega i zbog toga jer je gospođa Jelisava gotovo svake godine imala od 15 do 20 učenika koje je podučavala klaviru. Između mnogih učenika najpoznatiji je bio i gospodin Jurica Muraj. Svaki tjedan u obitelji Krajanski su se održavala salonska muziciranja i održavali su se dakle komorni koncerti i ujedno su mnogi bili i dobrotvorni koncerti izvan salonskih muziciranja u njihovoj obitelji. Pritom je gospođa Jelisava svirala klavir, gospodin Artur je svirao violončelo, gospodin Ernest je svirao violinu, a ponekad im se je pridružio gospodin Ervin Smutka na violi. Također je bila pratiteljica na klaviru mnogih poznatih umjetnika toga vremena, Gabriele Horvatove, Trautner Križeve, a i poznatih violinista Balokovića, Topolskoga, Pinkave, Segedija. Također je nastupala u amfiteatru Bečke sveučilišne poliklinike. Nažalost, nakon smrti njezina supruga, gospodina Artura Krajanskog, događaju se strašne promjene u njihovoj obitelji. Ljekarnu obitelji Krajanske preuzima ustaška povjerenica koja prekida njima svu financijsku potporu i oni ostaju bez imovine. Pa prema riječima gospođe Eve Ackerman oni više i nisu imali mogućnosti kamo niti kako pobjeći. 12. srpnja 1941. godine gospođa Jelisava sa svojom djecom
Evom i Franjom preko Zagreba je odvedena u Gospić zajedno sa mnoštvom Židova iz Varaždina. Gospođa Eva Ackerman svoju majku, gospođu Jelisavu, zadnji put je vidjela u kinodvorani u Gospiću. Iz Gospića gospođa Jelisava je odvedena u Lobor, gdje se neko vrijeme brinula o 40-ak siročadi. No iz Lobora je odvedena u Auschwitz, gdje i umire tragično 1942. godine. U tom logoru umire i njezina majka, gospođa Elena Meller. Franjo Krajanski. Gospodin Franjo Krajanski rodio se 15. travnja 1920. godine u Varaždinu, u Vrazovoj ulici, jer su kratko obitelj Krajanski živjela u Vrazovoj ulici. Dakle, sin je bio ljekarnika gospodina Artura i gospođe Jelisave. Studirao je farmaciju u Zagrebu. On je također bio izrazito glazbeno nadaren, svirao je klavir, ali je više od toga volio pjevati. Tako da je on bio član Varaždinskog gimnazijskog zbora, a potom i studentskog zbora u Zagrebu. Bio je bezgranično dobar i suosjećajan i požrtvovan, a kao mladić je satima sjedio uz bolesnog oca i čitao mu knjige i novine kada to on više nije mogao. On je odveden iz svojeg doma 12. srpnja 1941. godine i zajedno sa svojim stricem umire u logoru Stara Gradiška ili u Jasenovcu. Nažalost, njegov mladi život u dobi od 22 godine tada se prekida. Prije nego što krenemo dalje, poslušajmo našu mladu glazbenicu Ana Marija Dragičević. Sve su naše današnje izvođačice polaznice glazbene škole, a od njih dvije, Marta i Ana Marija, polaznici su i Gospodarske škole Varaždin. Gospođa Eva Ackerman, rođena Krajanski, rođena je 13. rujna 1922. godine. U Varaždinu je završila osnovnu školu i gimnaziju. Upisala je studij farmacije, kojeg prekida zbog rata i progona. 1945. godine nastavlja studij farmacije i specijalizirala je biokemiju. Radni vijek provela je u Zadru, radeći u svojoj struci. Kao djevojka voljela je pjevati u pjevačkom zboru u Varaždinskoj gimnaziji i osobito je voljela međimurske popjevke. Svirala je klavir i harmoniku, pa su je često prijatelji i prijateljice pozivali na rođendanske proslave i druge kućne zabave. Osobito je bilo lijepo kada su odlazili u Vinograd na Varaždin Breg. Posebno su joj bili lijepi gimnazijski dani, posebice kada je učila jezike. Voljela je učiti njemački i francuski, kojima se i kasnije, a i danas služi. Sa mladima iz svojega grada je učila i hebrejski. Kao i svi mladi, vođeni su mnogim idealima, pa tako je ona maštala o idealnom društvenom uređenju. Nažalost, duboko šokirana smrću svojeg oca, i ona je, poput članova njezine obitelji u gradu, morala kupiti i nositi židovsku zvijezdu, Davidovu zvijezdu. A nakon travnja 1941. godine počela su prva ponižavanja, hapšenja i oduzimanja imovine. Povučeni u svojoj kući u Dučanskoj 9,
Obitelj Krajanski nije održavala javne kontakte kao prije sa ostalim ljudima, kako ih ne bi ugrozili. Budući da su u Varaždinu započela hapšenja židovskih studenata, otišla je na neko kratko vrijeme u Zagreb, ne bi li se tamo nekako spasila, čuvala je djecu, ali jednog dana njezina gazdarica joj je javila da joj tražila ustaška policija. Zbog toga ona ponijela svoje stvari, što je mogla, i otišla je ponovno vlakom u Varaždin. Došavši u Varaždin, susrela je ustaškog stožernika koji se 12. srpnja na nju izderao i zaprijetio je da uđe, da brzo dođe svojoj kući i da više iz nje ne izlazi. Kao da je predosjetila taj pakleni plan koji se nažalost i kasno navečer i obistinio. Dakle, kasno navečer pred njezinom kućom stigao je kamion i ustaše su vrlo brzo niz Stube potjerali njezinog brata, nju i njezinu majku, strpali ih u kamion i odveli ih u varaždinsku jašionu. U kamionu je vidjela mnoštvo poznatih osoba, ponajprije svojeg strica Ernesta koji je bio blijed i slutio je ishod cijele te situacije. Ali isto tako u kamionu su bili mnogi varaždinski đaci, male bebe sa majkama, neki stariji ljudi i još mnogi drugi poznati građani. 13. srpnja 1941. godine svima prisutnima u jašioni je rečeno da idu u takozvani radni logor, u radne logore, i onda su potjerani ulicama grada Varaždina sve do željezničkog kolodvora, išli pješice u stočne logore, vagone. Tek tada je ona shvatila da je zapravo Židovka. U Zagrebu su odvedeni na Stari Velesajam. Neke se ljude već u Zagrebu odvajali, muškarce od žena, a većinu varaždinskih Židova odvojili su u Gospiću. U Zagrebu je nekako uspjela stupiti u kontakt sa svojim tadašnjim zaručnikom, budućim suprugom, gospodinom Đurom Ackermanom, koji je isto bio farmaceut i zagrebački Židov. Kada su dovedeni u Gospić, bili su smješteni u kinodvorani. I zamislite, cijelo to vrijeme su se prikazivale i kinoprojekcije. Kada nisu bile prikazivane kinoprojekcije, onda su ljudi, dakle Židovi iz Varaždina, bili nekako odvedeni u dvorište. Nakon što bi bilo kinoprojekcije završene, ponovno su ih dovodili u kinodvoranu, gdje su morali svi zajedno spavati na golom betonu. I budući da su bili tamo nekoliko dana, gospođa Eva se prehladila. Jako se prehladila, dobila je visoku temperaturu i gnojnu anginu, upalu i počela je jako kašljati. Jedan varaždinski stomatolog je to primijetio i rekao je mladom ustaši, koji još nije očito slutio plan kakvi sve imaju nacisti sa fašistima i ustašama u tom razdoblju, da će ih ta djevojka, dakle gospođa Eva, sve zaraziti i da ju treba izdvojiti i poslati u bolnicu. I on je to doista učinio. Izdvojio je gospođu Evu i poslao ju je kroz seljačkim kolima u bolnicu, gdje je ona slučajno upoznala doktora Danu Vukovića, koju je skrivao neko vrijeme, a potom je sama osjetila prijeteću situaciju i pobjegla je iz Gospića. Tada je stupila u kontakt sa svojim zaručnikom i započelo je to njezino skrivanje i spašavanje. Neko vrijeme je boravila u Preku, nažalost i u logoru na Rabu, i onda se priključila Narodno-oslobodilačkoj borbi.
Kraj rata dočekala je u Osijeku. Kao i svaka djevojka, zapravo i već mlada žena, jako je žarko željela doći kući u svoj Varaždin da vidi da li je tko živ. Jednostavno sve je radila na tome da dođe što prije u Varaždin. Budući da je pruga bila oštećena, samo se jedan dio iz Osijeka mogla voziti, a potom se svatko snalazio kako se već mogao. I sasvim slučajno je došao jedan kamion čijeg je vozača ono pitala kuda ide, a gospodin vozač je rekao da ide u Čakovec. Bio je pun municije i rado je poveo, tako da je ona na taj način došla u Varaždin. Međutim, prilazeći svojoj ulici, približavajući se svojoj kući, kad je došla, ona je stala i nije znala što da učini. Jednostavno nije znala da li da uđe, da li da ne uđe, kao da se onesvijestila, ali se nije onesvijestila i to njezino stanje prepoznao je jedan sin poznatog varaždinskog ljekarnika koji je odveo k sebi. Bila je kod njega neko vrijeme, par sati, i onda je otišla do svoje prijateljice kod koje je ostala nekoliko dana. U tom periodu otišla je i u svoju rodnu kuću. Ušavši u tu kuću, ugledala je njoj nepoznate ljude i to je osobito nekako zaprepastilo. Ponijela je sa sobom nešto malo pokućstva, majčine dragocjenosti koje je čuvao i predao jedan poznanik i majčin klavir kojega je kamionom dopremila u Zadar, gdje je ostala čitav svoj radni vijek. U cijelom tom procesu njezine patnje, koja je započeta još kad se njezin otac počinio suicid, ali osobito nakon što je njezinim riječima rekla da je tek tada osjetila da je Židovka kada su ih strpali u stočne vagone. Sasvim sigurno da je to bila jedna strašna situacija koju ona nije slutila. Ipak ja sam prepoznala jednu svijetlu osobu koja je unatoč toga što je znala ili slutila što će se sve dogoditi, bio je varaždinski raben Glück. On je sjedio na jednom sanduku usred izbezumljene grupe žena i svojim tihim glasom ih tješio. Djelovao je umirujuće i ohrabrujuće, poput blagog sedativa. Gospođa Eva Ackerman čitav svoj radni vijek, kao što sam rekla, provela je u Zadru. Trebalo je dugo vremena da dođe u Varaždin, a kad je odlučila doći, onda se ponovno češće i vraćala i družila sa svojim prijateljicama. Sa svojim suprugom, gospodinom Đurom Ackermanom, zasnovala je obitelj, dobila je 2 djece i danas je ona ponosna majka i baka. Ona danas živi u domu i doista, upoznavši je, mogu posvjedočiti kako je ona svojom osobnošću, vedrinom, životnim poletom, dobronamjernošću, duhovitošću i toplinom pokazala kako život ima smisla i u najtragičnijim okolnostima. Zahvaljujem joj na optimizmu koji može biti primjer svima nama. Nažalost, ne možemo više vratiti članove u obitelji Krajanski, članove koji su tragično preminuli, i tragičan je njihov gubitak, ali jednako je tragičan gubitak svake osobe u tom periodu. Mi ne možemo izmijeniti povijest, niti vratiti preminule, ali možemo reći da je holokaust zlo, zastrašujući zločin onih koji su ga provodili. Zločin protiv čovječnosti nikada neće zastarjeti, niti ga se može i smije zaboraviti. Stoga je važno
danas zalagati se za toleranciju, za svjetlo i za istinu. Smatram da je to preduvjet mira koji nam je potreban svima i mislim da je to najmanje što svaki od nas može učiniti. Za kraj poslušajmo našu Martu Vuković koja će na jidišu opjevati židovsku pjesmu Tumbalalajka uz pratnju Barbare Pokorni. Hvala. Steita på heroner trakt und trakta ganze Nacht. Vemmen zu nehmen und nicht versämmen, vemmen zu nehmen und nicht versämmen. Tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala laika, spiel balalaika, tumbala laika, fröhlich zu sein. Mädel, Mädel, ich will bei dir fragen, Vosken vaksu, vaksu on reku, vosken brännan on et fären, vosken bänken, bänken on trären, tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala laika, spiel balalaika, tumbala laika, fröhlich zu sein. När ich på här, was darfst du fragen? Aschdenken, vasken, vasken und regen. Liebe kann brennen und nicht fähren. Herz kom bänken, weinen und trären. Tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala laika, spiel balalaika, tumbala laika, fröhlich zu sein. Tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala laika, spiel balalaika, tumbala laika, fröhlich zu sein.
ja bih prije svega zahvalila mladim glazbenicama na zanimljivoj produkciji i profesorici Štefici Pokorni na zanimljivom predavanju. Ali prije nego se rastanemo da vidimo jel nekog interesira nešto iz ove teme, imamo pitanja, razmišljanja, emocije podijeliti zajedno. Hoćete vi objasniti? Hvala. Evo, ja ću prvo odgovoriti na ovaj vaš prijedlog. Hvala na tom prijedlogu. Međutim, moram vam reći da je kuća nama i našoj obitelji bila vraćena. Ona je vraćena i mi smo ju mijenjali za stan u Zadar, tako da svi ljudi koji tamo žive i borave su potpuno legalno unutra, a evo ona ostaje naša kuća u našim srcima i emocijama. Htjela bi se zahvaliti Gospodarskoj školi i gospođi Pokorni, jer bila sam na svečanoj sjednici grada kada je gospođa Ackerman proglašena počasnom građankom grada Varaždina, druga u povijesti, jedino naše povijesti grada, jedino kardinal Franjo Kuharić je još proglašen. Nisam znala čija je to bila inicijativa, bilo mi je jako, jako drago, bila sam ponosna da se to dogodilo. I moram reći da je cijela dvorana aklamacijom pozdravila proglašenje, svi smo ustali i bili smo vrlo sretni i ponosni da smo se ipak na taj način malo odužili za sve ono što se u povijesti dogodilo. Evo, pozdravljam gospođu Ackerman, rekla je da će nas pozvati na proslavu svojeg 100. rođendana onda, jer to će biti skoro. Zahvaljujem Gospodarskoj školi i gospođi Pokorni na ovoj inicijativi. Stvarno sam ugodno iznenađena, nisam znala porijeklo svega toga, kako je do toga došlo, i doista pozdravljam da se na mlađe generacije ovo prenosi, jer samo ću reći ne ponovilo se. Evo. Čestitam posebno gospođi na tome i željela bi joj pokloniti jedan dokumenat koji ja imam, jer sam ja u Zagrebu vodila klub za starije osobe i grupu jednu djevojaka koje su pjevale kao Maksimirke. I mi smo jedan prekrasan program napravili 1995. godine, mislim, moram pogledati, da. I otišli smo, javili smo se u židovski dom i oni su nas prihvatili, mi smo im napravili prekrasan program, čak smo otpjevali jednu židovsku pjesmu. To je bilo prekrasno. Dobila sam ja kao voditeljica prekrasnu zahvalnost i oduševljenost, ali ja mislim da i gospođu sam poznavala, jer su se svi došli rukovati sa mnom, ali mi je rekla ravnateljica, oni se svi rukuju, oni su svi veseli, ali ste ih podsjetili pa su malo pokazali i tužnu stranu. Ja to razumijem potpuno i ja zahvaljujem svima onima s kojima sam se vidjela, posebno gospođi Evi. Hvala gospođi Dujić i gospođi Juras na svojim razmišljanjima. Imamo još nekih pitanja? Ako nemamo, hoćete vi? Evo, ja bih zahvalio
svima vama koji ste došli večeras ovdje, a posebno bih zahvalio gospođi Štefici Pokorni na ogromnom trudu i radu i istraživanju koji stoji iza ovoga projekta i iza ove toliko dirljive prezentacije, moram reći. Naime, to nije bilo jedno suhoparno iznošenje činjenica, to je jedno vrhunsko ostvarenje koje mene, evo moram priznati, izrazito dirnulo, a pretpostavljam da nisam jedini u ovoj dvorani. Od gospođe Pokorni sam evo i ja naučio neke stvari o obitelji. Naime, cijeli ovaj dio povijesti, moram priznati da se je nama, djeci obitelji Ackerman, u priličnoj mjeri zataškavao. I o tome se je počelo pričati tek u maminim poznim godinama, kada je ipak poželjela ne ponijeti sa sobom tu svoju tragičnu, ali i slatku priču, jer u toj njenom životu je bilo i puno lijepih trenutaka, a pogotovo onih vezanih uz ovaj grad, uz Varaždin, uz njeno djetinjstvo, uz njeno odrastanje i njenu mladost u Varaždinu. Tako da puno toga ni ja nisam znao, puno toga ja niti danas ne znam, puno toga sam i ja danas naučio, i to što znam ću prenositi dalje i svojoj djeci i ako Bog da i unučadi ako ih budem imao. Evo, gospođo Pokorni, ne znam kako bih vam se odužio za ovo sve. Moja majka vas puno pozdravlja. Da je ona mogla prisustvovati ovoj večeri ovdje, to bi joj sigurno bila druga najljepša večer u životu ili drugi najljepši dan. Prvi je bio kad je proglašena 6. prosinca počasnim građaninom, počasnom građankom Vukovara, Varaždina. Oprostite, malo sam dirnute, pa mi teže ide. Eto, ja bih se jedino mogao gospođi Pokorni odužiti tako da ju proglasim počasnom članicom obitelji Krajanski. Dakle, hvala svima na ogromnom radu i posebno hvala divnim izvođačicama. A sad ću ipak dodati još jednu samo nadopunu koja još nigdje nije objavljena, a koju sam ja sam pronašao istraživanjem. Muzikoterapija kao disciplina u medicini se spominje tek od 1950. godine. Zapravo je moj djed Artur bio jedan od prvih, valjda, u Europi, jedan od utemeljitelja muzikoterapije. Kako i na koji način? Dakle, ljekarnak Zlatnom anđelu u tadašnjoj Gundulićevoj ulici tih 20. i 30. godina prošlog stoljeća bila je vjerojatno jedina ljekarna u Europi, ako ne i u svijetu, gdje su se uredno prodavale ulaznice za sve glazbene svečanosti u Zagrebu, za kazalište, za koncerte. Dakle, kad bi netko došao po neki farmaceutski pripravak poput, ne znam, peruvijanskog balzama ili ljekovitih pijavica ili s čime se već tada liječilo ljude, moj djed bi često propisao kao farmaceut: odite na koncert, to će vam puno pomoći. Eto, hvala vam još jedan puta i vama puno hvala. Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam i pozivam na sljedeću srijedu u muzeju. Samo malo, sestra Klaudija ima još riječ, hoće nekaj reći.
Od srca pozdravljam poštovanu gospođu Evu i vas i cijelu obitelj. I molim u ime svih katolika koji nisu bili krivi za tu nesretnu vašu sudbinu za oproštenje. A mogu vam za utjehu reći da smo mi imali mnoge liječnike, Židove, koji su pomagali našim školama, koje su bile jako znamenite i velike do 45. godine i uvijek smo s njima bili u najboljim odnosima. A u školama smo imali puno djevojčica iz židovskih obitelji, jer su to uglavnom bile brojne obitelji. Iz jedne znam da ih je bilo barem 5 i zanimljivo da su oni imali povjerenje u nas. Evo, mi smo podržavali te svete veze, jer vi, dragi Židovi, ste naša starija braća u vjeri. I nemojte to nikada zaboraviti. Pravi kršćani, pravi katolici s poštovanjem i najvećom ljubavlju gledaju na vas. A povijest je povijest. Hrvatski narod nije kriv. Imam toliko dokaza. Bavim se proučavanjem naše mučeničke krvave povijesti, pa mi je mnogo toga poznato što je Sotona pod ovom ili onom ideologijom na nas nabacao. Sigurno sam kardinal Stepinac je zauzimao se strašno, ni tomu ne priznaju, nije važno. Mnoge Židove spasio. U našim samostanima su se nalazile isto drage te osobe. Nama mlađima, ja sam 60. došla u samostan, nikad pisnuli nisu jer su se bojali, ne, da ne bi netko bio ubačen. I onda ipak sam ja iskopala neke stvari, pa su rekli da je jedna obitelj kod nas u podrumu živjela i da su ti naši dragi ljudi samo po noći izlazili na naše dvorište da malo se nadišu čistoga zraka. I jedna potresna stvar, za uvijek se rasplačem kad vidim to, otišli su, nama su ostavili njihove stvari. S time, ako se ne vrate, da mi napravimo s tim što hoćemo, ako se vrate, da im vratimo. I tu je bio među ostalim stvarima jedan glasovir, dragocjeni glasovir. Bile su i različite stvari, ja znadem za jednu, to su zastori od finog onako materijala za prozore, 6 velikih zastora. I kad se nakon 2-3 godine nisu javili, naše su sestre uspjele doći vezom do odgovora kardinala, koji je onda još bio nadbiskup, što načiniti s tim stvarima. Možda će to dragu gospođu mamu razveseliti. On je rekao, ako se nisu vratili, sigurno se neće ni vratiti. Sve vi to prodajte i dajte siromasima. A mi smo za naš samostan otkupile ti 6 zastora. I oni još sada postoje djelomično. Ja sam izrezala one stvari, one dijelove koji su bili od sunca onako apšisali i tako, i stavila sam u depo muzeja, jer nemamo muzeja ovaj čas, stavila sam tamo. Kad god uđem u tu prostoriju, ja molim za tu obitelj. Ne znam kako se zove, kažem, sestre su to tajile pred mladim generacijama, ali uvijek za njih molim. Evo tako, nek vas prati Božji blagoslov, da imate potomstva. I tako da gospođa još poživi puno i više od 100. Svako dobro. Evo, hvala sestri Klaudiji na njenom razmišljanju. Ima još neke za podijeliti? Dobro večer, moje ime je Jasminka.
Štenvald. Lijepa šuma. Moja mama je znači židovskog porijekla i ona je tu, ali ne smijem reći koja je to osoba jer se još uvijek boji. Ima 82 godine. Naša obitelj Štenvald je prije Drugog svjetskog rata imala na 3 lokacije dućane. Bile su to odjevni predmeti, u jednom je bilo miješane robe sa brašnom, šećerom i ostalim. Još je jedna bil dućan. Vidim da je mojoj mami strašno neugodno, ali meni je već toga dosta skrivanja. Dogodila se jedna nezgodna stvar prije 15 godina, da je profesorica na prvoj osnovnoj školi pričala djeci da je Hitler bil jako dobar čovjek, da je htio ujediniti Hrvatsku, da logori nisu postojali, ako jesu držali su ih Amerikanci. Ovo što radi sad gospođa Pokorni i gospodarska škola je jako dobro. Ja znam da ta gospođa profesorica s prve osnovne jako dobro znala povijest, a zašto je to rekla ne znam. Član sam židovske zajednice Bet Izrael i jako se veselim kad idem tamo pa slušam izraelske pjesme i puno toga o židovstvu. Evo, jako sam uzbuđena što sam ovdje, surađivala sam sa gospođom pokojnom Lončarić. Ova naša gospođa je fenomenalna, kakav ima rječnik i kako je ovo sve predstavila. Puno toga imam za reći, mogu reći samo da imam tetu u Izraelu koja ima 83 godine i bila je u logoru Baden-Belsen i sad je bila ove godine tu i naša obitelj je pričala kak je to nekad sve bilo u logoru i ona se ničeg ne boji i ne boji se ići u Europu, ničega se ne boji i rado bi to ispričala kada dođe na ove godine tu šta je ona sve doživjela. Evo toliko, oprostite na smetnji, ja znam i poznajem ljude koji su isto tako židovskog porijekla kao moja mama i ja isto. Smatram da sam židovskog porijekla i znam ljude koji su ispašavali, koji su ovdje i Židove za vrijeme Drugog svjetskog rata. Toliko, prostite, evo, morala sam to reći. Hvala vam lijepa. Hvala gospođi Jasminki što je podijelila sa nama svoje misli i ono što je željela reći. Ima još neko da želi s nama podijeliti? Veseli me to što su neki ljudi ovo ispričali, jer ja moram reći, bila sam svjedok sa gospođom Lončarić, sam godinama dijelila kancelariju i sjećam se koliko su njezini počeci istraživanja židovske povijesti bili teški, koliki su ljudi u gradu nisu željeli reći da su židovskog porijekla. Trebalo je godine proći da dođe se do neke informacije i nadam se da ćemo našom daljom suradnjom nastaviti na otkrivanju židovske povijesti i još vas jednom pozivam na sljedeću srijedu i druženje srijedom u muzeju. Evo. Ja bih zahvalila svojoj dragoj kolegici, inače ja sam Katica Kalođera Novak, ravnateljica sam gospodarske škole Varaždin. Znam od samog početka kako je Štefica došla k meni i rekla da to sve želi odraditi. Ja sam podržavala, ali moram priznati da je ona sve to odradila. Puno joj hvala u ime gospodarske škole Varaždin, svih kolega i kolegica. Štefica, jedno veliko hvala. Hvala. Svega toga doista ne bi bilo da nemamo podršku naše ravnateljice i da svi u školi jako dobro timski radimo i moramo sad iskoristiti situaciju da smo doista u mnogo čemu prvi u Hrvatskoj. A ova iskustva su doista dragocjena što ste nam sad ovdje prenijeli. Ponekad doista postoje vrijeme kad ispada neki pionirski posao, sasvim sigurno da je vaše iskustvo dragocjeno i da ćemo mi možda u buduće
i koristiti ta vaša iskustva i možda napraviti neko istraživanje, ali isto tako Gospodarska škola ponudila je primjer i mnogim drugim školama da krenu ovim stopama, pa evo ja ih ohrabrujem i želim im puno uspjeha u tome, a vama svima hvala na podršci i na pomoći na bilo koji način kojim ste podržali ovo predavanje. Hvala lijepa.